Pa sad ja na te nagrade ne gledam kao individualne nagrade, više gledam to kao na neki, ajmo reći, zahvalu od ekipe što su mi posvetili, ajmo reći, dali su meni da budem egzekutor, da najviše pucam, da se na meni bazira igra i ajmo reći, drago mi je da sam se tako pokazao i to je moja neka zahvala ekipi. Pa mislim da baziramo se na dobrom napadu, još boljoj obrani, ali najveća prednost nam je što najviše od svega mrzimo gubiti. Pa pripremili smo utakmicu, ajmo reći, taktički kako smo je trebali pripremiti, a onda nam je samo rekao da je ovo najlakša utakmica na prvenstvu, da nemamo šta izgubiti i da možemo samo dobiti i da uživamo u rukometu na pijesku i ja mislim da smo to i pokazali na finalnoj utakmici. Pa u trenutku kad smo saznali da smo četvrtfinale protiv Norveške i da nam slijedi pobjednik para Katar-Grčka, onda smo shvatili da možemo otići do kraja i na kraju ajmo reći da je Danska nam je rešila vječitog rivala Brazila u polufinalu i onda smo tek postali svjesni da možemo otići skroz do kraja i to smo napravili. Hvala lijepo na čestitkama. Pa evo ga, nakon tjedan dana igranja i nakon mjesec, malo nešto više od mjesec dana priprema, došli smo k svome cilju, onome čemu smo svi težili. Nam se na kraju ostvarilo nakon savršenog skora, nakon 9 pobjeda. Uspjeli smo osvojiti svjetsko prvenstvo po 3. put. Naravno da nam je svima drago i jako smo sretni svi što smo vratili titulu kući i to, mislim, evo ga, čestitka svim dečkima, naravno i stručnom stožeru, a i Savezu na podršci i svima uključenim u ovu predivnu priču. Jako pomaže igračko iskustvo s obzirom da cijeli drill, cijele postavke reprezentacije koja je, kažem, već nekakvih 15-ak zadnjih godina vrlo uspješna, sam imao prilike naučiti već kao igrač. I to se samo kasnije preslikalo i na izborničku ulogu gdje naravno da su drugačije uloge kad si igrač, vidiš samo neke stvari, kad si izbornik moraš gledati malo šire, ali nekako međusobna dvosmjerna komunikacija sa igračima i nekako međusobno poštovanje koje postoji među igračima i uvažavanje njihovog mišljenja, naravno da pridonosi tom nekom odnosu, a i u konačnosti to i donosi rezultat. Apsolutno, sada s ovim zlatom možemo ići rasterećeni na ostala 2 natjecanja. Prvo nam slijedi Poljska i Beach Global Tour. Tamo ćemo se i dodatno pripremiti za svjetske igre koje su nam, ajmo reći, uz ovo svjetsko prvenstvo, neka kulminacija sezone. Samo je 8 momčadi tamo. U krugu smo favorita za zlato i vjerujem da možemo ponoviti ovaj uspjeh i tamo.